preko toga. Za 4,5 godine Hrvati posjetaju muzej, zaključamo ga i više ga nema. Međutim, ovaj muzej nije napravljen zbog toga, nije napravljen niti čak direktno za Europu, premda je dio Europe. On je zamišljen da bude zapravo na neki način ogled za svjetskih razmjera. Naime, vučedolska kultura pripada među najranije indoeuropske populacije. Nije prva, nije najranija. Indoeuropljani Dunav prelaze 3.500 godine prije Krista, tamo na istoku ih ima još i dalje. Šire se prema Indiji, šire se ovdje u ovom prema zapadu, ali ništa tako cjelovito, tako dobro prikazano nije kao što je prikazano u vučedolskoj kulturi. Naime, puno tragova dnevnog života nalazimo u slojima vučedolskih naselja koje imamo, ali jednako tako imamo i neke vrlo zanimljive poruke koje su oni ostavili na svojim jedinstvenim posudama. Te poruke su zapravo prvo pismo, ali to nije prvo pismo samo Europe, to je prvo pismo Indoeuropljana. Ako danas računate da ima više od 5 milijardi ljudi koji govore ili koji bi željeli biti Indoeuropljani, Europa se širila po Africi, pa tamo svi govore indoeuropskim jezicima. Osim Kine i Arapa, svi govore indoeuropskim jezicima. Dakle, svi ti koji govore indoeuropskim jezicima, a to je više od 3/5 stanovništva kugle zemaljske, da bi posjetili, pogledali svoje najstarije i najdublje korijene, moraju doći ovdje na Vučedol da vide kako su počinjali. Ovo ovdje što ćete vidjeti ovdje na keramici, to su samo mali segmenti. To ćemo mi razraditi puno bolje jednog dana, a eto gradimo i planetarij ovdje pa ćemo to iskazati. Naime, to što vidite ovdje to su unikatne poruke koje su oni radili. Neke se ponavljaju stotine